Pozdrav svima, danas se bavimo temom o kojoj se često raspravlja, ali se rijetko razumije u dubinu, zašto neki muškarci varaju svoje djevojke ili žene. Ovo je osjetljivo i složeno pitanje, pa ga pokušajmo zajedno raspakirati. Razumijevanje nevjere, dublji pogled. Nevjera je bolno i često razorno iskustvo za one koji su u nju uključeni. Iza sebe može ostaviti trag narušenog povjerenja, narušenih odnosa i duboke emocionalne ožiljke. Ali zašto neki muškarci odlučuju varati? Da bismo odgovorili na ovo pitanje, moramo istražiti nekoliko ključnih čimbenika. Emocionalno nezadovoljstvo. Nedostatak seksualnog ispunjenja. Ponašanje koje traži uzbuđenje. Utjecaj društvene sredine. Osobne nesigurnosti. Emocionalno nezadovoljstvo. Prvo, emocionalno nezadovoljstvo. Veze napreduju zahvaljujući emocionalnoj povezanosti. Kad se muškarac osjeća emocionalno nepovezanim sa svojom partnericom, mogao bi tu vezu početi tražiti negdje drugdje. To ne opravdava ponašanje, ali važno je razumjeti da za neke muškarce emocionalne potrebe mogu biti jednako važne kao i fizičke. Mogu se osjećati nečuveno, nepodržano ili cijenjeno, a to ih može navesti da potraže utjehu u nekom drugom. Nedostatak seksualnog ispunjenja. Zatim, razgovarajmo o seksualnom ispunjenju. Fizička intimnost ključni je dio većine romantičnih veza. Ako muškarac osjeća da njegove seksualne potrebe nisu zadovoljene, mogao bi doći u iskušenje da prevari. To može proizaći iz neusklađenosti seksualnih želja, učestalosti ili čak kvalitete seksualnog odnosa. Opet, iako to ne opravdava nevjeru, često je značajan faktor. Ponašanje koje traži uzbuđenje. Neki muškarci varaju jer žude za uzbuđenjem ili novitetom, nešto što je poznato kao ponašanje traženja uzbuđenja. Uzbuđenje nečeg novog ili zabranjenog za neke može biti opojno. To je često povezano s osjećajem avanture ili strahom od obveze. Ovi muškarci možda nisu nesretni u svojim vezama, jednostavno ih pokreće uzbuđenje jurnjave ili privlačnost nepoznatog. Utjecaj društvene sredine. Okolina oko osobe također može igrati veliku ulogu. Pritisak vršnjaka, kulturne norme ili čak ponašanje prijatelja mogu utjecati na odluku muškarca da vara. Ako je okružen ljudima koji normaliziraju ili čak potiču nevjeru, vjerojatnije je da će se i sam upustiti u nju. Zbog toga je ključno biti svjestan tvrtke koju držimo i vrijednosti koje podržavaju. Osobne nesigurnosti. Na kraju, osobna nesigurnost može natjerati čovjeka na prevaru. Nisko samopouzdanje, strah od starenja ili potreba za potvrdom mogu potaknuti neke muškarce da potraže afirmaciju izvan svoje primarne veze. Mogli bi varati kako bi sebi nešto dokazali ili ispunili emocionalnu prazninu. Ovo ponašanje često je ukorijenjeno u dubljim psihološkim problemima kojih možda nisu u potpunosti svjesni. Kako spriječiti nevjeru? Dakle, kako parovi mogu spriječiti nevjeru? Komunikacija je ključna. Parovi moraju otvoreno razgovarati o svojim potrebama, željama i nesigurnostima. Izgradnja snažne emocionalne veze i održavanje zdravog seksualnog odnosa također su ključni. I nemojmo zaboraviti na povjerenje, ono je temelj svake veze. Ako osjećate da se vaša veza bori, traženje pomoći od terapeuta ili savjetnika može napraviti veliku razliku. Zapamtite, varanje je izbor, a nikad nije pravi. Razumijevanje razloga koji stoje iza toga može nam pomoći da to spriječimo, ali važno je zapamtiti da nitko ne zaslužuje biti prevaren. Ako se suočavate s nevjerom u svojoj vezi, znajte da niste sami i da postoji pomoć. Hvala na gledanju. Ako vam je ovaj videozapis bio od pomoći, lajkajte ga i ne zaboravite se pretplatiti za više uvida u odnose i osobni rast. Podijelite svoje mišljenje u komentarima ispod, što mislite zašto ljudi varaju. Vodimo otvorenu raspravu s poštovanjem. Do sljedećeg puta, čuvajte se i ostanite jaki.